Vezovi počinju u ovu subotu s motrom kulturno-umjetničkih društava Lipanske večeri u mjestu Kondriću. Nakon turističko-gospodarske manifestacije vinogradara Slavonije i Baranje Bonavita u Trnavi 22. lipnja, manifestacija se seli u Đakovo, gdje se dan kasnije po prvi puta u sklopu Vezova održava Međunarodni festival jazz glazbe pod nazivom Jazz Vez. 26. lipnja održava se festival filma o folkloru Đakovački rezovi. U sklopu Vezova održat će se i doček pola nove godine, te brojne druge manifestacije, uključujući i male vezove. Održat će se, dakle, 1. srpnja mali Đakovački vezovi, na kojima će sudjelovati 31 skupina iz cijele Slavonije i nekoliko gostujućih društava iz ostalog dijela Hrvatske. Očekujemo na malim vezovima negdje oko 1500 sudionika u programu. Od 2. srpnja pa sve do završetka manifestacije gotovo svakog dana održavat će se i gastrofestovi, izložbe, koncerti i revije. Svečano otvorenje samih 46. Đakovačkih vezova je 6. srpnja ispred Đakovačke katedrale. Ove godine je to program Oj Đakovo šokadio stara, tebe diči tvoja katedrala. Scenarij za program svečanog otvaranja napisao je već sad tradicionalno profesor Mirko Čurić. Nastupaju poznati glumci, hrvatski glumci i normalno gotovo sve zvijezde tamburaške glazbe. U nedjelju slijedi svečana povorka u kojoj će ulicama Đakova prodefilirati oko 4000 sudionika vezova. Uz kudove iz Hrvatske ove će godine sudjelovati gosti iz Amerike, Kanade, BiH, Srbije i Makedonije. 46. vezovi završavaju nedjelju 8. srpnja programom Slavonija zemlja plemenita na pozornici u Strossmayerovom parku te izborom za najbolje nošeno narodno ruho.